Grad Našice poziva vas na glavni gradski trg u nedjelju 15. srpnja u 17 sati da zajednički pozdravimo prvake svijeta. Neka pati koga smeta, Hrvatska je prvak svijeta. Za tu prigodu bit će postavljen video zid, a u gastro ponudi bit će besplatno pivo, kola i kobasice sa senfom. Najlakše je kad pitaju me koliko i kako ja nju volim, jako samo jedna riječ bi bila to neopisivo. Nakon utakmica u glazbenom dijelu nastupit će najbolji hrvatski tamburaši. U 9 sati očekuje vas i slavljenički vatromet. Našičani u nedjelju svi na trg.